Hrvatska se poljoprivreda upozorava Šišljagići bez rusko-europskih sankcija nalazi pred kolapsom. Sankcije, kaže, neće prouzročiti izravne štete jer malo poljoprivrednih proizvoda izvozimo u Rusiju, ali bi neizravne mogle biti pogubne. Čak 12 milijardi eura vrijednosti poljoprivrednih proizvoda koje Europska unija izvozi i plasira na rusko tržište. Sva ta proizvodnja će dakle završiti sada na tržištu Europske unije. Pa tako i na hrvatskom tržištu. Što će se dogoditi? Pa naravno da će poljoprivredni proizvođači neće moći plasirati svoju robu. Naša politika, hrvatska politika, nije donijela ni jednu jedinu mjeru, suvislu mjeru, da bi zaštitila domaćeg proizvođača. U situaciji gdje je poljoprivreda već bila pred kolapsom, ovo sada će zapravo, kako se ono kaže, kolac u leđa znači za poljoprivredne proizvođače. Posljedice već osjećaju domaći voćari koji su drugu godinu zaredom proizveli viškove jabuka, čiju prodaju i plasman već sada koče uvozne jabuke iz Poljske i drugih europskih zemalja po dampinškim cijenama, upozorava Stjepan Zorić iz klastera Slavonska jabuka. Definitivno će ovo biti raspad sustava. Na dnevnoj bazi stižu ponude sa dampinškim cijenama voća i ako se nešto ne učini, a šta učiniti? Mi nismo zato stručnjaci, mi samo izražavamo svoje nezadovoljstvo i vidimo da postoji način i postoje mjere, postoje proizvođači u Europskoj uniji koji puno neko više vodi o njima brigu. Trenutno u svim regijama koje su slične našima, koje su pretežito poljoprivredne regije, je opsadno stanje i uzbuna. To domaći poljoprivrednici očekuju i od Hrvatske države, predlažu niz mogućih mjera da se primjerice zabrani plasman uvozne robe kroz sustav javne nabave, onemogući prodaja stranih jabuka u školama ili jednostavno onemogući njihov dolazak u Hrvatsku. Očekujemo i od ministarstva, a i od vlade da se za poljoprivredu zaista zauzme. Evo često idem u Zagreb, pa prilaz u Zagreb, gotovo već promašim ovaj izlaz u istočni dio. Vidimo tamo jednu trgovinu koja se napravila, nekoliko stotina radnika je zaposlila. Izmještali su se kućice, pravile novi petlje. Čuda se tamo radilo ovih posljednjih godinu dana za nekoliko stotina radnika, a ovdje se radi o nekoliko stotina tisuća obiteljskih gospodarstava. Da li će sutra uspjeti zaraditi od svoje proizvodnje ili ne? Župan Šišljagić pismeno se 4. ovoga mjeseca obratio ministru poljoprivrede, a otvoreni dopis poslao je i premijeru Milanoviću te predsjednicima Republike i Sabora. Pozvao je da se ovome problemu pristupi ne samo kroz zajedničku poljoprivrednu politiku, već i kroz pokretanje žurnog postupka donošenja mjera zaštite nacionalnih interesa sukladno članku 37 pristupnog ugovora s Europskom unijom, po kojem Hrvatska u slučaju poteškoća u bilo kojem sektoru gospodarstva u roku 3 godine od pristupanja može zatražiti odobrenje za poduzimanje zaštitnih mjera i prilagodbe unutarnjem tržištu. Hrvatska traži Šišljagić treba podhitno pokrenuti mehanizme zaštite, pa čak i uz prijetnju plaćanja kazni, što i zaključuje dugoročno sigurno bolja opcija kroz koju ćemo očuvati vlastitu proizvodnju i zaštititi domaće poljoprivredne proizvođače.